Savez antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske održao je konferenciju za medije povodom sjednice Odbora za ratne veterane Hrvatskog sabora, na kojoj će se održati rasprava o realizaciji projekta uređenja groblja hrvatskih vojnika 1941-1945. Među pokojnima se nalazi Marko Došen, predsjednik Hrvatskog državnog sabora u doba NDH. Dakle, smatra se da je predsjednika zakonodavnog tijela jedne fašističke kvislinške države potrebno komemorirati zbog njegove funkcije. Razvidno je da se ustaše i domobrane komemorira u odnosu na njihovu funkciju, dakle hrvatske vojnike, a među njima se izdvajaju oni koji su zauzimali visoke pozicije, čime se i tim funkcijama i institucijama NDH daje dignitet. Predsjednik Saba istaknuo je kako je pogrešno prihvaćanje prijedloga od strane ustaških udruga koje su istaknule kako je Franjo Tuđman bio stava da je NDH bio izraz težnje hrvatskog naroda za vlastitom državom. To je totalno pogrešno. Nezavisna država Hrvatska nastala je voljom fašističke Italije i nacističke Njemačke, dakle voljom Mussolinija i voljom Hitlera, a nikako ne plebiscitom, referendumom ili odlukom hrvatskih građana. Hrvatske građane nitko nije ništa pitao s tim u vezi. Habulin je naglasio kako jasno piše u hrvatskom ustavu na kakvim temeljima se gradila hrvatska državnost. U Ustavu Republike Hrvatske jasno je utvrđeno da se hrvatska državnost gradila u narodno-oslobodilačkom ratu, u narodno-oslobodilačkoj borbi, te da je narodno-oslobodilačka vojska zapravo hrvatska vojska. Ustaše i domobrani nisu bili pripadnici hrvatske vojske, već pripadnici kvislinških vojski, narodno-oslobodilački antifašistički pokret Hrvatske. Temeljem Ustava Republike Hrvatske nositelj je i državne suverenosti. Na kraju je naglašeno kako Savez antifašističkih boraca antifašista nema ništa protiv da se na memorijalnom groblju urede ploče s imenima poginulih, datumom njihovog rođenja i smrti, no samo to, bez elemenata slavljenja poginulih i korištenja termina Hrvatska vojska.